Pa čujte, ide vjerojatno nedovoljno brzo kao što smo svi mi, kao što bi mi svi želili. Međutim, Cibona je bila stvarno u jednom nenormalnom problemu. Tu je dug bio 107 milijuna kuna, čini mi se, na prvoj reviziji, još dok sam ja radio u Ciboni. Poslije je došao ACO, oni su sad ušli u taj neki predstečaj, ako se ne varam, u predstečaj ima nekih 15 milijuna kuna. Dakle, Cibona je spašena u tom smislu da neće propast. Jednostavno, treba proći period da se ti dugovi vrate. Sport je takav, bez novaca nema sporta vrhunskog, nema vrhunskog sporta, jer jednostavno klinci sa 19, 20, 21 godinom dobijaju nenormalne ponude od klubova iz inozemstva i jednostavno ne mogu reći ne. Jedan Dario Šarić ne može reći ja želim igrati za Cibonu, bez obzira želi on to ili ne, ako ga, ne znam, zove Jan Efes Pilsen koji igra Euroligu, koji nudi 10 puta veće novce i bolji prospekt i bolji ulaz u NBA. Sad kad si spomenuo, molim te, Nikša, Darija Šarića. Neven Spahija prošlu nedjelju bio ovdje i rekao je da je, kad govorimo o svim tim, kako bi rekao, putovanjima kroz karijeru, a krajnji cilj svih onih velikih entuzijasta je NBA Liga, da je zakasnio, da je već polako kasnio sa ulaskom u NBA. Pa, to govore svi. Međutim, ja se ne slažem s tom konstatacijom, ako je klub njemu ostavio to mjesto koje njega čeka. A meni se čini da je. Meni se čini da je Filadelfija imala dogovor sa Darijom, da Darij ostane dvije godine u Europi, što je bila njegova želja, i da nakon dvije godine dođe tamo i da dobije, i da dobije tu minutažu koju zaslužuje. Problem mladih igrača koji ostaje u Europi duže je što jednostavno u trenutku kad su draftirani, ako ne odu odmah kroz dvije ili tri godine klub sa novim mladim igračima sa drafta popuni pozicije i jednostavno ne mogu doći u situaciju da dobiju pravu šansu kao lottery pick što je bio Darija. Ja mislim da Darija čeka još uvijek to neko mjesto lottery picka zato što je imao neki fair dogovor sa Filadelfijom koji je ispoštovao u konačnici što će otići ove godine. Okay. Ostanimo još malo na Ciboni. Dvoboj sa Zadrom, malo prije smo konstatirali, podignuo je tu temperaturu u toj košarkaškoj završnici. Klasična priča kada su dva brenda košarkaška hrvatskog pitanju. E sada, što želim kazati? Kako ti na terenu, s obzirom na roster igrača, s obzirom na njihove mentalno-fizičke i bilo kakve druge karakteristike, je posložena Cibona pod vodstvom Damira Momerovića? Prvo bi se osvrnuo na ovu priču Cibone i Zadra, što si spomenuo u uvodu, što možda nismo spomenuli. Svi mi pričamo o nekoj pomirbi sjevera i juga i to je super i mi smo svi Hrvati i trebali bi pomiriti. Međutim, isto tako činjenica je da nema sporta dok ne igra sjever protiv juga. I da su to utakmice sa posebno draž, da su to utakmice koje dižu tenzije i to je draž našeg sporta. Jednostavno, ako to može ostati u granicama nekog sportskog rivalstva, onda je to stvarno prelijepo. Mula je dolaskom svojim u Cibonu, ja mislim, probudio ekipu. Rikiju, koji je moj prijatelj i koji je super vodio Cibonu dvije godine, jednostavno u jednom trenutku igrači vjerojatno i ne doživljavaju trenera kad te vodi dvije ili tri godine u klubu koji ima problema, koji ne plaća redovito. Jednostavno, da se on puno više bolio sa drugim stvarima. Jednostavno Rimac nije bio u tome trenutku bio u mogućnosti promijeniti trgnuti ekipu koja je bila upala onako u neku letargiju. To je jednostavno morao napraviti neko novi. Mislim da je to Muli uspjelo. Mislim da je podigo jako Amerikanca Florensa koji puno bolje igra sad nego što je igrao prije par mjeseci. I da zbog toga igraju dobro, da su zbog toga ušli u final. Jesu li ove trenerske floskule, kad ja tebi kažem, recimo ja sam tvoj trener, kaže Nikša, ma ti si bolji od Karima Abdul-Jabara. kad ti kaže trener, ti si bolji od Pulena. Je li to stoji ta konstatacija ili je to paljenje vatre? Radi se, sam vjerovao sa 35 nisam. dobro. Ali ovo sad ovako, je to ono malo... Da uvijek postoji način, kažu da je Čiro kralj toga. Uvijek postoji način i trener pokušava naći način kako da probudi igrače, kako da ga prodrma, kako da probudi neki dodatni motiv, pa kaže, ne znam, onaj te ružno gleda, vidio sam, udario te tamo. Svaki ima svoj neki način, nekad upali, nekad upali. Je dobar igrač taj Florence po tebi? Ja mislim da je.